Autor, ono što je imao reći, to je napisao. Ja vam preporučam da ove knjige uzmete u ruke, kao što je rekao jedan njemački dramatičar, Bertolt Brecht, knjiga je oružje, uzmi u ruke. Uzmite vi ove knjige u ruke, neće vam škoditi. Osnovna tema ovih mojih sjećanja je osnovna poruka, je moj obračun sa falsifikatorima, sa krivotvoriteljima novije povijesti. Povijesti Hrvatske, povijesti Bosne i Hercegovine i preostalog dijela Juge. Dakle, moj obračun sa tim kovačima lažne povijesti, sa kovačima neistina kojima truju već 2 desetljeća i hrvatski narod, ali truju i sve ostale. Prva i najgnjusnija ta krivotvorina koja se neprekidno lansira kroz publicistiku, kroz medije, kroz historiografiju, je ta da su Tuđman i Milošević dogovorno kao ortaci se ortačili da podijele Bosnu i Hercegovinu i da su time fingirali rat. Dakle, da na Hrvatsku nije izvršena oružana agresija od strane Srbije i takozvane JNA, da na Bosnu i Hercegovini nije izvršena agresija Srbije, nego da je to bio jedan politički dogovor između dva diktatora, Tuđmana i Miloševića, koji su se dogovorili kao trgovci da trguju sa tuđim teritorijama, tuđim zemljama i da bi na taj način se prikazuje brojnom dijelu različitih piskarala da je to, da je povijest i stvaranja i Bosne i Hercegovine i Hrvatske nije ona stvarna istinska povijest koju mi svi znamo što je temelj te povijesti, kao što je temelj stvaranja Hrvatske države i pobjeda hrvatskog naroda u pravednom obrambenom domovinskom ratu, kao što je Federacija Bosne i Hercegovine nastala nakon što je uspostavljena Hrvatska Republika Herceg Bosna, koja je ne samo što je temelj obrane hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, ne samo što je bilo političko i vojno predstavništvo hrvatskog naroda zajedno sa Hrvatskim vijećom obrane, nego što je upravo ta Hrvatska Republika Herceg Bosna i bila ona sila koja je omogućila da Sjedinjene Američke Države i međunarodna zajednica u ožujku 1994. godine da se zaključe Washingtonski sporazum na temelju kojih je stvorena Federacija Bosne i Hercegovine, gdje zapravo i okončan rat. Ali o tom ćemo potom još reći. Dakle, druga lažna teza, lažna krivotvorina se ogleda u tome, propagira se kroz razna memoare i sjećanja, posebno da su UDBA i Hrvatske i Bosne i Hercegovine stvorile i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Dakle, nije bilo agresije i na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Nisu Tuđman i nisu vodstvo bosansko-hercegovačkih Hrvata se borili za svoju Herceg Bosnu, za hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu, Hrvati u Hrvatskoj za svoju
Hrvatsku republiku, Hrvatsku državu, nego su, eto, udbe isturile Franju Tuđmana i druge Hrvate iz Bosne i Hercegovine, koji su onda po njihovom naputku stvorile i Hrvatsku i onaj dio Bosne i Hercegovine koji pripada hrvatskom narodu. Ja se tim krivotvorinama cijeli svoj sadašnji i budući život posvećujem upravo razbijanju tih krivotvorina, tih falsifikata, jer kad bi to bila istina, da je to bio dogovorni rat između Tuđmana i Miloševića, sve žrtve, onih 15.000 poginulih u Hrvatskoj, onih 10 ili 12.000 poginulih u Hrvata u Bosni i Hercegovini, onih desetke i desetke tisuća ranjenih, unesrećenih, sve one žrtve i razaranja bi bila jedna velika prevara, jedna uzaludna žrtva, jer su to negdje krojači, trgovci skrojili, mešetari skrojili između sebe. To je dakle ključni moj onaj način i razlog zašto ja pišem ova sjećanja, posebno će to biti izraženo i u trećem i četvrtom svesku tih mojih sjećanja, memoara koji ću daći u proljeće iduće godine. Nalazimo se u Širokom Brijegu. Nalazimo se u Širokom Brijegu moga prijatelja i velikog zaslužnog Hrvata za stvaranje Hrvatske obrane, Hrvatsku vojsku, ali i za stvaranje Hrvatskog vijeća obrane i uopće za obranu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, Gojka Šuška. Kada bi bile točne te klevetničke tvrdnje da je to bio dogovorni rat za podjelu Bosne i Hercegovine između dvojice diktatora, onda bi one brojne žrtve, među kojima ja sam organizirao obranu na području istočne Hrvatske, istočne Slavonije, onim najkritičnijim mjesecima, ljeto, početak lipnja, srpanj, kolovoz, rujan, 1991. godine. Znate ko su bili prvim redovima i Hrvatske demokratske zajednice i ko su bili u prvim redovima i borbe tada za Hrvatsku, kada je počeo rat za Hrvatsku protiv Hrvatske? Bili su upravo, 90% su bili ljudi s područja i rođeni ili iz obitelji Hercegovci. To je povijesna istina. A povijesna laž je da su ti isti ljudi, da smo mi, ja skupa s njima, da smo mi u istočnoj Hrvatskoj Slavoniji, kao što piše Manulić u svojim memoarima, da smo mi napali Srbe pod ustaškim znamenjima, kao ustaše, da smo ih napali, da ih istrijebimo, pobijemo, da su se oni jadni u nužnoj obrani morali braniti. I da je to bio legitimni otpor protiv ustaške vlasti i ustaškog režima koji je radio u glavi. Svi ti mladi ljudi koji se borili za hrvatstvo, a hrvatski narod je jedan narod, živi u dvije države, živi u Bosni i Hercegovini, živi u Hrvatskoj, njegovi dijelovi se nalaze i u drugim diljem svijeta razasuti, ali ovdje su dvije države i ti svi ljudi podrijetlom isto i odavde, s Hercegovine, nisu bili dio nekog trgovačkog dila između Tuđmana i Miloševića, nego su se borili i davali svoje živote za svoju rodnu grudu. Stoga je taj obračun važan i bitan. Ja vam preporučam vama svima ostalima koji ste od pera i koji niste od pera da se upustite isto razobličavanje tih
neistina koja ako se 100 puta ponavljaju po onoj Gebelsovoj, jedno laži, laži, pa će jedan puta to i postati istina. I treća stvar koju želim reći, to je da smo se, kada su se i Hrvati u Bosni i Hercegovini, kada su pristali da se tamo u ožujku 1994. godine, da se stvori Federacija Bosne i Hercegovine, i kada je došlo do transformacije Hrvatske Republike Herceg Bosne u, kao dio buduće Federacije Bosne i Hercegovine, da nažalost te nade, te želje koje su bile tada i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, što je potvrđeno i Dejtonskim sporazumom, što je Boško govorio Mišetić o Ustavu Bosne i Hercegovine, da je hrvatski narod suveren, konstitutivan, ravnopravan narod, te se želje izjelovile. Ta nadanja su se izjelovile i kako je vrijeme odmicalo, Hrvati koji su imali tamo 24-25%, pali su 1991. na 17,5%, sad su, dali su sada 13-14%, i još se taj postotak smanjuje. Isto kao što se smanjuje postotak Hrvata u Bosni i Hercegovini, tako se nažalost smanjuje postotak Hrvata u Hrvatskoj. I Hrvatska se nalazi pred jednim velikim strahovitim katastrofom, jednim gdje mladi ljudi odlaze, napuštaju se slavonska sela, gradovi, u isto vrijeme ljudi su sve Hrvatska stari, a također i ovdje su stari. I ako se ne učine ti strahoviti zaokreti da se ljudi da ostaju na svojim ognjištima, ali s tim moraju imati posla i rada, i ono što je još najvažnije, da se prevladaju one duboke kobne podjele u hrvatskom narodu, koje su uvijek bile kobne za hrvatski narod, koji je trpio strahovite posljedice zbog tih unutar hrvatskih borbi i sukoba, koje su ponovo počele izlaziti na površinu, i to sve sa ovim demografskim nestajanjem, sa ovim starenjem, sa ovim odlascima, sve to uz ove, kada se na to nadovežu, sve ove klevetničke tvrdnje o izborima našeg samoodržanja, naše borbe za mjesto pod našim suncem, kad se sve to skupa splete, onda bi nam se crno pisalo. Zbog toga se treba i ovim sjećanjima i ovim memoarima, treba se i protiv toga boriti, protiv tih, kažem, krivotvoritelja, propagirati istinu, jer istina će biti ona koja će nam pomoći da se osobima i da se vratimo na, ne na neke stare slave, ali da se vratimo prema svojim izvornim načelima, prema svom temeljima svoga opstanka. Evo, dragi prijatelji, to bi bile moje poruke iz ovih knjiga. Biće poruke toga još u trećoj i četvrtoj, i zbog toga treba pisati, jer ono što nije, kaže stara izreka, što nije zapisano, nije se ni dogodilo. Quod non est in scriptus, non est in mundo. Što nije zapisano, toga nije ni bilo. A nas je bilo, mi zapisujemo i nas će biti. Hvala vam.